Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pozdravljam vas u još jednoj emisiji koju smo posvetili zdravlju i biostyle proizvodima. I ovog puta s nama u studiju je Zorana Vukić, predstavnica tvrtke Biostyle. Zorana, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, Patricija, vama i vašim gledateljima. Zorana, vjerujem da svi nestrpljivo čekaju što ste nam pripremili u ovoj emisiji, o kojim proizvodima će biti riječ. Patricija, i ovog puta smo pripremili zaista vrhunske proizvode iz naše bogate ponude Biostyle dodataka prehrani. Ali prvo se moram zahvaliti našim gledateljima koji su doslovno razgrabili ponudu koju smo imali u prošloj emisiji vezano za Protex paket za detoksifikaciju organizma. Naš besplatni broj telefona ostaje isti, dakle 0800 200 420 za sve narudžbe, pa tako i za današnju ponudu. Proizvode možete naručiti i za vrijeme trajanja emisije, a možete i nešto kasnije, stoga vas pozivam da si slobodno zapišete naš broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima. Zorana, evo, ispred nas su novi proizvodi koje naše gledatelje mogu vidjeti. Recite nam nešto više o njima. Danas ćemo govoriti o čišćenju jetre, organa koji je zadužen za čišćenje cijelog našeg organizma. Naime, jetra obavlja cijeli niz zadataka da bi naš organizam optimalno funkcionirao i treba naravno s vremena na vrijeme predah, odnosno nužan je za dotok nove energije. Moram naglasiti da proizvod kojeg danas predstavljamo, Liver Protect, jedan je od naših najboljih pripravaka. To je praktično životni rad našeg cijenjenog doktora Tomislava Majića, vrlo poznatog specijalista. Rad doktora Majića vrlo je poznat u zdravstvenim krugovima na našim prostorima, pa i šire. U ovoj formuli sabrano je 20 godina njegovog iskustva i rada. Inače, probavni sustav jedan je od najsloženijih u organizmu i kao takav obuhvaća cijeli niz organa. Probavni sustav ujedno dodirna točka između vanjskog svijeta i našeg organizma, koji čini zaseban ekosustav i 70% tkiva imunološkog sustava. Crijevni ekosustav obuhvaća različite vrste bakterija, od 500 do 1000 različitih vrsta. Moram priznati da ja znam zapravo jako malo o jetri. Znam da je ona jedan od naših najvećih unutrašnjih organa, te da je odgovorna za čišćenje organizma. Sve što udahnemo, što nanesemo, što unesemo u organizam, jetra čisti i ona mora stoga i jako dobro raditi. Patricija, lijepo ste to rekli. Ja ću našim gledateljima dati samo jedan primjer o kojem zapravo nitko od nas ne razmišlja previše. Uzet ćemo primjer boje za kosu. Dakle, naše gledateljice znaju, dakle, sigurno se kao i ja boje kosu jedan put mjesečno. Naime, boja za kosu prodire kroz, dakle, vlasište i za 10 minuta se nalazi u jetri. Dakle, svi aditivi, zgušćivači boja, teški metali, svi oni ulaze u jetru i opterećuju ju. Dakle, znamo da boja za kosu treba stajati pola sata, govorimo, dakle, o samo 10 minuta. Dakle, ako pritom imamo i ljude koji piju nekakve lijekove, sve to još dodatno opterećuje našu jetru. A na što sve jetra utječe u našem tijelu? Pa na zaista jako, jako puno stvari. Evo, nabrojat ću našim gledateljima nekoliko važnijih. Jetra čisti krv, dakle ima veliki utjecaj na sastav krvi, na proređivanje krvi, djeluje na vezivanje željeza i vezivanje kisika. Naime, jetra je organ koji probavlja kolesterol, naime od prerade u jetri ovisi nivo kolesterola u krvi. Hormoni štitnjače također se pretvaraju u jetri. Naš današnji proizvod Liver Protect savjetujemo kod simptoma umora, napuhivanja, zamašćenosti jetre, o čemu ćemo danas govoriti nešto i više, zatim otečenih nogu, vrtoglavice, refluksa i gihta. Naime, nepravilan rad jetre može prouzročiti kardiovaskularne bolesti. Spomenula bih da je upravo dr. Majić, koji je sastavio ovu izvanrednu formulu, u svakodnevnom susretu s kardiovaskularnim pacijentima uvidio da loše djelovanje jetre dovodi upravo do ovih bolesti. Disbalans hormona može dovesti do vrtoglavice, umora i pojave upalnih procesa. Savjetujemo kod hormonalnog disbalansa, problema sa štitnjačom, problema sa prostatom, problema u menopauzi ili povišenog kolesterola. Dr. Majić, koji je sastavio ovu izvanrednu formulu, u svakodnevnom susretu s kardiovaskularnim pacijentima uvidio je da loše djelovanje jetre upravo dovodi do ovih problema. Patricija, ono što je važno reći našim gledateljima, jetra ne boli.
Dakle, obično osjetimo da nas nešto smeta ispod, na desnoj strani ispod rebrenog luka ili jednostavno imamo neki nelagodan osjećaj u tom predjelu. Naime, što je više upalnih procesa, naša jetra bi trebala više čistiti, ali ne može, ne uspijeva i upravo zbog toga se nalazimo u jednom začaranom krugu. Stvarno je riječ o ozbiljnim problemima i zapravo to što ste spomenuli da jetra ne boli, svi zanemarujemo onu činjenicu utjecaj jetre na naš organizam do trenutka kada se na njoj ne pojave određena oštećenja. Tako je, Patricija, i upravo zato smo danas pripremili dva vrhunska proizvoda koji će nam pomoći u čišćenju i regeneraciji jetre. To je Liver Protect paket koji sadrži dvije bočice. Evo, pokazat ćemo našim gledateljima. Dakle, to je Liver Protect 1 i Liver Protect 2. Dakle, sadrži dvije bočice, odnosno dvije formule koje se konzumiraju istovremeno. I tu je, dakle, detox čaj koji sadrži nevjerovatnu kombinaciju azijskih biljaka i biljaka s naših područja, a ima izniman učinak kod čišćenja žuči i pomaže u dodatnom čišćenju jetre. Iskustva naših kupaca koji su već koristili Liver Protect potvrđuju da svi koji koriste ovaj proizvod osjećaju blagotvorno djelovanje već u roku 8 dana od korištenja. Da, dobro ste čuli, već nakon 8 dana. Sigurno naše gledatelje zanima i cijena, ali vjerujem da ćete nas i ovaj put iznenaditi velikim popustom ili poklonom. Upravo tako, Patricija, za naše gledatelje smo i danas pripremili i popust i poklon, ali i besplatnu dostavu. Cijena Liver Protect paketa i detox čaja u redovnoj prodaji iznosi više od 529 kuna, ali za vrijeme trajanja ove emisije mi dajemo našim gledateljima popust čak 30%, tako da će za cijeli paket platiti samo 399 kuna. Za sve one koji naruče ovaj komplet za čišćenje i regeneraciju jetre, osigurali smo i besplatnu dostavu na području cijele Hrvatske. Cijena poziva je također besplatna, tako da možete Liver Protect naručiti pozivom na broj telefona 0800 200 420. Dakle, ako znate nekoga tko ima problema ili ih i sami imate, dakle problemi s nadutošću ili otečenim nogama, patite od hormonskih poremećaja, ako ste osoba sa povišenom razinom kolesterola, ako patite od problema zamašćenosti jetre ili ako redovito koristite lijekove koji oštećuju jetru. Dakle, ovo je nešto što svakako morate probati kako biste omogućili vašoj jetri normalno funkcioniranje. Dakle, nazovite naš besplatni broj 0800 200 420 i naručite Liver Protect paket. A na poklon vam dajemo detox čaj potpuno besplatno. Broj telefona naši gledatelji mogu vidjeti na ekranu, a i zapisati kako bi nas kasnije mogli i nazvati. No, vratimo se na probleme koje ste spomenuli. Napuhivanje, napinjanje, zašto uopće dolazi do toga u našem organizmu? Ako ne dolazi do izlučivanja probavnih enzima u jetru i žuči, stvaraju se plinovi koji su praktički toksin tog truljenja. Naša jetra se opet nalazi u začaranom krugu jer ne može više čistiti, dakle ne uspijeva. A kako žuč sudjeluje u radu jetre, ima li to ikakve veze s probavom? Žuč isto surađuje kod izlučenja određenih kiselina koje pomažu u probavi. Ako imamo pacijenta koji je imao operaciju žuči, onda je njegova jetra još jače opterećena. A ako k tome još jede i tešku hranu, dolazi do većeg napinjanja i većeg napuhivanja. Upravo takvim pacijentima savjetujemo da naprave čišćenje i samim time ojačaju svoju jetru barem 2 puta na godinu. Prije smo spomenule i povišenu razinu kolesterola. Sigurna sam da neki od naših gledatelja imaju problem s povišenim kolesterolom. On je problem koji se sve češće pojavljuje kod puno ljudi u današnje vrijeme. Da, Patricija, istina je. Iako se vrijednosti dopuštene razine kolesterola snižavaju i zato imamo sve više ljudi koji uzimaju statine. Statini su najvažnija skupina lijekova koji smanjuju razinu kolesterola u krvi. Na tržištu su prisutni tek 30 godina, a njihovo otkriće značilo je pravu evoluciju u liječenju hiperlipidemije, povišene vrijednosti masnoće u krvi. Zbog svoje učinkovitosti u prevenciji kardiovaskularnih i cerebrovaskularnih bolesti, potrošnja ovih lijekova izrazito raste, te su postali jedna od najpropisivanih skupina lijekova. Moram reći da su ljudi u današnje vrijeme sve više osviješteni i da sve više pokušavaju ispraviti vrijednosti na prirodan način. Statini djeluju upravo na jetru i smanjuju stvorenu količinu kolesterola u jetri. Ali budući da je tako, statini opterećuju jetru. Spomenule smo hormone i hormonske poremećaje.
što se tiče onog ženskog dijela, ženskih hormoni i štitnjača, a što je s muškim hormonima? Ima li jetra utjecaj i na muške hormone? Pa Patricija, ja sam mislila zapravo na sve hormone. Kod štitnjača je to najizraženije. Puno žena koje očiste jetru više nemaju problema obično koji se javljaju u menopauzi jer su hormoni u redu i nema dakle toliko nuspojava kao što su valunzi, crvenilo i čak ono znojenje. A kod muškaraca je ustanovljeno da oni imaju androgenopauzu i nakon što očiste svoju jetru imaju veću seksualnu snagu, dok veću seksualnu želju imaju i muškarac i žena. A nedostatak jednog važnog antioksidansa u jetri dovodi do svih tih problema? Najvažniji antioksidans u jetri je glutation. Glutation je unutarstatični antioksidant koji ne samo da može ukloniti toksične tvari iz tijela, već također može vratiti, odnosno reciklirati druge antioksidante, poput vitamina C, E i drugih. Glutation je posljednja veza u lancu recikliranja antioksidansa, koje se zatim izlučuju iz tijela jetrom. Tijekom godina sposobnost jetre da proizvodi glutation se smanjuje. A postoji uzročna veza između mnogih modernih bolesti i preranog starenja i smanjene razine glutationa, kao što su Alzheimerova bolest, Parkinsonova bolest, kardiovaskularne bolesti, astma, reumatska oboljenja, dakle i reumatoidni artritis i druge autoimune bolesti. Nažalost, ne možemo dovoljno dobiti glutationa iz hrane, jer se vrlo malo apsorbira kroz crijeva, ali možemo stimulirati proizvodnju glutationa u jetri dodavanjem određenih hranjivih tvari u našu prehranu ili u obliku prehrambenih dodataka. Pretpostavljam da su dodaci prehrani potrebni za stimulaciju jetre u proizvodnji glutationa, koje se nalazi u kapsulama Liver Protecta. Upravo tako, Patricija. Liver Protect je proizvod koji omogućuje jetri da se pročisti, regenerira i sačuva u pravoj kondiciji kako bi moglo obavljati i određivati svakodnevni zahtjevan rad. Proizvod je sastavljen iz dva dijela koji se uzimaju u kombinaciji, dakle istovremeno. Cijena ovih proizvoda bi inače u redovnoj prodaji iznosila 529 kuna, ali za vrijeme trajanja ove emisije mi dajemo popust našim gledateljima od čak 30%. Za sve one koji naruče ovaj komplet za čišćenje i regeneraciju jetre, dobit ćemo dakle i besplatnu dostavu na području cijele Hrvatske. Dakle, dragi gledatelji, nazovite već sada na 0800 200 420 i naručite ovaj paket za 399 kuna. Kada naručite Liver Protect paket, na poklon ćete dobiti i detox čaj i to potpuno besplatno. Ja mislim da je ova ponuda za sve one koji žele očistiti svoju jetru stvarno primamljiva. Zorana, recite našim gledateljima nešto više o prvoj formuli, odnosno o proizvodu Liver Protect 1. Tako je, Patricija. Dakle, prvi dio je Liver Protect 1 koji sadrži aminokiseline, L-taurin, L-karnozin i arginin, holin, B vitamine, B6 folnu kiselinu, B12 i alfa-lipoičnu kiselinu koje sve pomažu regenerirati stanice jetre. Preporuča se jedna kapsula dnevno nakon doručka uz puno vode radi bolje apsorpcije u jetri. L-taurin je aminokiselina koja se danas smatra esencijalnom aminokiselinom koja je važna za mnoge procese u našem tijelu. Naime, studije ukazuju i na to da taurin pomaže u zaštiti ćelije jetre protiv oksidativnog stresa, osiguravajući da ćelije jetre efikasno eliminiraju štetne supstance. Svi znamo da vitamini B kompleksa igraju vrlo važnu ulogu u održavanju zdravlja našeg tijela. A te esencijalne tvari pomažu pretvoriti hranu u energiju, ne dopuštajući tijelu da ostane bez nje tijekom dana. Djelovanje vitamina B kompleksa se ogleda u procesima razgradnje hranjivih tvari za potrebe stvaranja energije u organizmu, regeneracije kože i popravka oštećenja, održavanje zdravlja, živčanog sustava i utjecaja na raspoloženje i pamćenje, stimulacija imunosnog sustava i obranu od bolesti, pomoći kod borbe protiv depresije, anksioznosti, bolesti srca ili bolnih menstruacija. Sve u svemu, jetra je organ koji se iznimno brzo regenerira. A što se tiče načina konzumacije, dakle, preporuča se da se pije jedna kapsula dnevno nakon doručka i to uz puno vode, radi bolje apsorpcije u jetri. A onda imamo i drugi proizvod, Liver Protect 2. Da, Liver Protect 2 sadrži biljne ekstrakte koji pomažu čistiti jetru.
Među njima je najjači svakako ekstrakt čička i kineske šisandre, a to su jedni od najjačih adaptogena. A pored toga imamo i ekstrakt groženih sjemenki i to je jedan od najjačih antioksidanata. Taj ekstrakt djeluje iznimno jako na mikrocirkulaciju u jetri, mozgu i gušterači. Ne smijemo zaboraviti niti na silimarin. Preporuča se korištenje 2 kapsule dnevno, jedna nakon doručka i jedna nakon večere, također uz puno vode. Spomenut ćemo još jednom za gledatelje koji su se možda tek sada uključili, paket Liver Protect u redovnoj prodaji košta više od 529 kuna. Ali sada, za vrijeme trajanja ove emisije, dajemo čak 30% popusta, tako da će cijeli paket gledatelji platiti samo 399 kuna. U paketu ćete dobiti Liver Protect 1 i Liver Protect 2, koji su dovoljni za 30 dana korištenja, a na poklon darujemo našim gledateljima i ovaj detoks čaj potpuno besplatno. Stoga nazovite na 0800 200 420 i naručite svoj Liver Protect paket. Za sve koji naruče ovaj komplet za čišćenje i regeneraciju jetre, također poklanjamo i besplatnu dostavu na području cijele Republike Hrvatske. Spomenuli ste i detoks čaj koji naši gledatelji dobivaju na poklon. Zašto je on važan? Pa Patricija, detoks čaj sadrži nevjerovatnu kombinaciju biljaka azijskog podrijetla i biljaka s našeg područja, a ima izniman učinak kod čišćenja žuči i pomaže u dodatnom čišćenju jetre. Naime, kapsule i čaj izvorno se nadopunjuju jer čaj osigurava da u tijelo unesemo dovoljno tekućine, što je iznimno važno. A također je iznimno važno piti puno tekućine kako bi pomogli našem organizmu da se čisti. U današnje vrijeme puno ljudi pije premalo tekućine, dakle ne možemo očekivati normalnu probavu ako ne unosimo dovoljno tekućine. Uz to mi čistimo naš organizam i preko kože, pa je itekako potreban dovoljan unos tekućine kako bismo se lakše znojili. A ako želimo da se organizam lako čisti, to ne možemo bez dovoljno tekućine. Dakle, svaki naš organ treba dovoljno tekućine, tako kičma, mozak, jetra, pa čak i probavni trakt. Tvari kojima čistimo jetru ne mogu nikako biti suhi ekstrakti, kao što je većina preparata na tržištu. Dakle, moramo znati da su svi ti suhi ekstrakti teško ulaze u stanice jetre. A ako želimo da tvari uđu u stanice jetre, oni moraju biti vezani na fosfolipide. A oni omogućuju tijelu da ih se zapravo potpuno apsorbira, što osigurava brzo djelovanje. Primarius dr. Majić je prilikom izrade formule isticao da ako želimo da sastojci Liver Protecta uđu u stanice jetre, moramo te tvari dakle vezati na fosfolipide, jer u suprotnom neće imati efekta. Ali evo, mi smo uspjeli i imamo uistinu ovdje izvanredan proizvod i ja s ponosom mogu reći, dragi gledatelji, ovaj proizvod koji će omogućiti da se upravo te tvari apsorbiraju u vaše stanice jetre. Poštovani gledatelji, ovime smo došli do kraja današnje emisije posvećene čišćenju jetre Liver Protect proizvodom, koji najbolje i najučinkovitije čisti našu jetru od svih štetnih tvari. Svakako isprobajte ovaj proizvod i odmah ćete uočiti promjenu. Zorana, možete nam još jedanput ponoviti kako naši gledatelji mogu ovaj proizvod naručiti? Pa Patricija, mogu to na pozivom na naš besplatni broj 0800 200 420. Dakle, nazovite već sada i naručite Liver Protect paket. Dobit ćete 2 bočice, odnosno 2 formule koje se konzumiraju istovremeno tijekom 30 dana. A na poklon vam poklanjamo i detoks čaj. I to potpuno besplatno. A za sve naše kupce u Hrvatskoj vrijedi i posebna ponuda, tako da će paket platiti samo 399 kuna uz besplatnu poštarinu za svaku narudžbu. Svakako isprobajte ovaj proizvod i odmah ćete uočiti promjenu na bolje. Nazovite s punim povjerenjem da ćete dobiti najbolje prirodne dodatke koji će doprinijeti vašem zdravlju. Zorana, hvala vam na gostovanju u emisiji i na ovim korisnim informacijama. Patricija, hvala vama na pozivu i hvala vašim gledateljima na pozornosti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Za sve informacije i narudžbe nazovite naš besplatni broj 0800 200 420. Do nove emisije srdačno vas pozdravljamo.